Lijep pozdrav, poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju na Večerni TV. Za manje od mjesec dana u areni Zagreb očekuje nas veliki koncert kojim će se obilježiti 55 godina Novih Fosila. Sanja Marinko i Zec sviraće najveće hitove benda koji obilježi djetinstvo i mladost mnogih Hrvata, pa rekao bih i ljudi u cijeloj regiji a prije tog koncerta iz tiska izlazi knjiga Novi fosili bend ljubavi i sreće koju je napisao čovjek koji je od početka involviran u njihovu karijeru to je naš poznati novinar radijski voditelj urednik autor brojnih hitova za više ne znam ni koga od Zlatka Pejakovića Olivera Novi fosila srebrnih krila i tako dalje Jasmina Stavrosa Mario Mihajlović, dobar dan, dobro nam došli. Hvala lijepa i dobro vas Da krenem na brat, za koga ste sve pisali hitove, mogli bi do sutra, jel? A ja sam kad sam ovaj... Sad sam imao veliki problem kad je izašla mi ova Gold Collection, mm -hmm. kao, pa smo im zabrali 63 pjesme, ne? A kad sam pravio onaj prvi nekakav izbor, onaj je bilo 150, pa su rekli, matko, ne nemoguće <laughs> Ali, ja sam radio osim recimo sa zlatkom koji se spomenuli, najviše recimo sa zlatkom, mm. sa fosilima, mm -hmm. puno sa krilima, s Taurosom. Stavroso ali, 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 ali radio sam sa jako puno izvođača, da kad nabrao sam ih 140. četrdeset. Olivera u ostalom. Je, je, iza Olivera, I da. da, da. A, to je bilo za jednu radijsku emisiju, pa smo napravili, ali sa Oliverom je uvijek čudno u pitanju neke radijske emisije i nažalost jedna snimka koja bi danas bila, a ne znam jel to u knjizi, ne spominjem ja u knjizi, ali Siniša Škarica spominje mm. u, u onome o meni. Mm -hmm. u, evo Škarica piše o meni. Ne. Da. <laughs> dakle, na kraju knjige, uh, on to piše u tvornici glazbe, mm -hmm. jer zna tu priču, naime, još tamo negdje 70 i tako, 1974. znači prije 50 godina, je Zrinko Tutić došao meni i kaže, čuj, ajde mi onda imaš neki tekst napravi da napravimo pjesmu za bijelo dugme. sad je bijelo, bijelo dugme, je ono već bio ono etablirani band, ne? I onda je, e, onda je, i fakat je to Zrinko, Zrinko su zašto zna dogovoriti, mislim, nemoguće stvari došao je bend u, u ovaj, zagreb u gore u jadran filmu snimili a bebek je bio prehlađen i bebek nije mogao otpjevati e, s, bebekom s kojim sam kasnije radio mm -hmm, nakon mm -hmm. 40 godina mm -hmm. i bebek stvarno je bio prehlađen a kaže trinko, a imam ja ideju ima jedan mali u splitu taj će to dobro otpjevati. i faka došao Oliver Dragojević i otpjevao sa bijelim dugmetom. Za tu snimku mi je užasno e, da, žao da, to, da ne da, postoji. Da. Da. Čak sam zvao i suprugu, jer Oliver mi je pričao, on je imao, mm -hmm. ali tog se izgubilo negdje. Ajmo mi sad o knjizi. Na početku knjige vi kažete jednu zanimljivu stvar koju je vaš sin Branimir kazao da je Pisat o glazbi kao plesat u arhitekturi. <laughs> da, to, <laughs> to je, to je... <laughs> ovako urezalo mi se u pamćenje. No? To je i meni se urezalo u pamćenje, zato sam i stavio. Ja sam ga pitao tko je autor toga, on nema pojma. Ali napisao sam, ali nisam mogao napisati da je njegovo, kad mm -hmm. nije, on kaže da je to negdje čuo, mm -hmm. ali i googlali smo i sve, nismo našli, ali to je istina. Pisati o glazbi, pisati o glazbi, ja kažem, imam jednu rečenicu, ja svoju u knjizi, mm -hmm. koja je glazba dobra? Ona koja se vama sviđa. Naravno. I kraj priče. To je sve subjektivno, da. Sve je subjektivno. Mm -hmm. To su još stari... Rimljani kustibus non disputandu mest. Nije bilo lako, ali moram priznat kad sam pročitao knjigu da sam je da jako pitko, pročitao sam je praktički u jednu večer, ima tu puno zanimljivosti, anegdota. Kako je uopće došlo do toga da krenete pisati tu knjigu? Ja kažem sve u knjizi iskreno. Pa tako mm -hmm. isto kažem da sam jedno 30 puta zažalio što sam pristao. Ali kad vas Sanja nazove, vi ne možete reći njoj. Uh -huh, uh -huh. Ona je tako draga jedna osoba i Sanja je, bila, Sanja je bila inicijator. Dobro, ona je nazvala u ime živućih fosila Živući, ja, i onda smo razgovarali, onda smo se mi još dva, tri puta sastali i činjenica da u kastvu kad su imali koncert, kad sam ja došao na koncert, ja inače ne idem na koncert, ja kažem da ću ići na koncerte kad se skupe Beatles ponovno i Elvis Presley bude gost. Ali A to je sad moguće isto sa ovim... Uh, sve je moguće, Aj, je da, pričao <laughs> <mičem> sam da. <laughs> da... Ako Laba nastupa sa svojim avatarima... Da, mislim, da, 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 da moguće, sve je da. moguće. Ja. Dakle, to bi mi bio, to bi bio jedan zanimljiv mm -hmm. koncert. Ne. I, i došao sam na taj koncert i tako, tako mi je bilo lijepo, nekako sam odlutao i onda sam rekao moram napisati tu knjigu. Mm -hmm. I nekoliko smo se puta našli, oni su mi dali punu slobodu. Mm -hmm što mi isto tako jako drago. Jer to nije uobičajena knjiga, sad neka kronologija. Ja mm. i sad ni ne bavim tom kronologijom, niti znam, nit pamtim. Ajmo sad na, na, na početak. Vi odmah na početku kažete kako su nastali novi fosili. Sve se događalo tada u čuvenoj Junferici. Za one da. mlađe možda koji ne znaju, Junferica i Moka su bile nešto ko što su kasnije bili, recimo, Kaukaz iz Večka, jel? Da. Ma gledajte, mene. Dobro. Jumferice je puno veća i značajnija. Mm -hmm. e, zato što, a pogledajte sad. Mi smo sad tražili sliku Jumferice za sliku Jumferice za knjigu. Nigdje slike. Nigdje slike. Jer pa rokeri su se sastajali u Zvečki i Kafkazu. Mm -hmm. I pili jer im je bilo jeftinije tamo u ovom, se Ne, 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 o, preko Aha. ovaj... Da, dobro. Ma znate tamo gdje Masariko je. Masariko. Ne u Masarikovoj, na uglu. Ovaj. Na uglu je tamo, da, okay. a, I, jer je tamo ovaj, pio i... Ma, mi smo za, bil, mi smo pili u zatvorenom. Jumferica je bila zatvorena, a tamo smo bili, tko? Zabavnjaci, džezeri, Aha. šansonjeri, o, svi muzičari, Dakle, svi koji nisu rokeri bili smo tamo. Ali šta je razlika? Mi smo imali love, oni nisu imali love. Aha, to je razlika, da. Da. I mi se nismo slikali vani, uh -huh. a oni su se slikali vani. Uh -huh. I onda normalno kad su, se, kad su oni stajali vani i slikali se, onda su i drugi došli pored njih. Ne, sad će sjediti tamo pored neke zvijezde. Mi nismo. Mi uh -huh. smo se zatvarali i imali svoju, svoju priču. Tako da, ta jumferica u svijesti nas koji smo tamo bili, ona je bila sa gdje su se dogovarale gaže, gdje su se dogovarali bendovi. I oni, činjenica je da je bend tamo nastao. Dakle, ja nisam nikakve či... Još to što je... Oni su rekli, oj, pa kao smo, stari smo, imamo 28, 29 godina, su imali Moka i, i Marinko. A, Marinko, a ne znam, neko iz benda imao 36, neko od ovih starih članova. Mm -hmm. Ja su rekli, pa šta kako ćemo se zvati pa ajmo se zvati fosili, ne. I onda je Dedić koji je bio tamo pored on je, rekao onda se zovite novi fosili. I tako su ostali novi fosili. Spomenuli ste slobodana Momčilovića moku, čovjeka bez kojeg ne bi uopće bilo definitivno novi da. fosila. je možda mlađe generacije, ne znaju koji, koji je bio njegov značaj za, za fosile, prerano nas je napustio nažalost, da. ali on je bio taj koji je sve držao na okupu na početku. Pa Moka je duša svega. Dakle, on je. On je uvijek imao tu ideju. Imao je još Marinka sa sobom koji... Ja tu u knjizi mislim da ja dobro opisujem. Mm -hmm. To je to značenje Moker o njemu. Jer svaki ima od njih, ja mislim, zaslužio je posebno, dakle, posebno poglavlje pa pišem tako o njima. I još Marinko, sin Hajdukovca iz Splita. <laughs> pa <da. laughs> tata mu je bio... Perante tata... Kulnago, pa čuveni Hajdukovac. Čuveni igro za Jugoslaviju, onu mm -hmm. čuvenu 35. Mm -hmm. ne. Mislim, ko to pamti, ja vjerujem da, da znaju. A onaj Ferante kasnije mu je bio stric. Mm -hmm, ne? Mm -hmm. ne stric, ne, nečak. Nečak, ne da. Ne, dakle, ne, ne, ne znam vi, vi pišete kako je sve to nastalo. Neke, neki su još zanimljivi tu detalji. Recimo, mnogi ne znaju i da je prije Đurđice Barlović bio prvi pjevač Zoran Vlaović. Da, Zoran Vlaović, čovjek koji je koga su pokupili u Dubrovniku, Crnogorac koji je tu došao, <laughs> On, on se nije uklopio. Moka i Marinko, dakle, koji su ostali sami u tom trenutku. Bend ih je napustio, Bend nije vjerovao. Imali su oni nekakvih uspjeha i tako, ali čim nisu gaže stalno, ne znam, možda i Rusija koja je bila super za sve gažere, dakle, kao prateći bend, i onda su tražili Sastav novog benda, i učinio im se jako, uh, odlično je pjevo taj dečko, kažu svi da je pjevo taj Zoran vlaović nisam mogu bio saznati gdje je on, njegov uh, uh, sin, je li tako sin, piše? da, sin, je preminuo u onom mafijaškom obraću, ob, da, da. na, na pagu, to i onda to, ga da, spominju da. samo u tome, dakle, uh, u tom crnilu, samo, samo o Zoranu Vlaoviću se samo to priča kao o članu, ali naravno, da neću baš jako kuditi novinare, ali, ali... Ali, dobro, znate kako to već ide kod nas. Znam. <laughs> kako je ona Đurđica došla u bend? Đurđica je došla u bend uh, jer su ju stvarno sreli slučajno, a to je sreli su ju slučajno u Zagrebu, ona je, dakle, došla do u Zagreb i na Treševki kad su se vraćali, dakle, taj je do, uh, i taj dečko je došao, taj Zoran, uh -huh. ali u glavi je imao, e, meni je Andrej Baša rekao da je jedanput, dakle, to nisam u knjizi stavio, ako spominjem da su pjevali Bašinu pjesmu na festivalu onom 78. E, on je gledao na terasi Moka i rekao je da je to budućnost da bude ženska u bendu. Jer je e, imao dvije, Iru Kraljić mm -hmm. i ne znam koga još tada, mm -hmm. to vrijeme Baša, u grupi 777. I Vaša tvrdi da je tad I mu Jozefinu, palo. I Josefinu, da. I Jozefinu, da, da. tako je. I Jozefinu. I da li je bila Josefina tad već ili neko... Ja mislim da je već kraj 70-ih, da, da, Dobro, sad nije bitno, uglavnom... Nije bitno, da. Dobro, To bi bio početak sad. I Zoran je već bio tu i oni su sreli nju, ona je vjerojatno sa budućim mužem sjedila i Barlovićem i rekli su šta radiš mala, pa ja sam tu, došla sam, pa gdje pjevaš negdje? Pa dođi sutra na probu. I tako je ostala na probi. A bio je i Zoran. Mm -hmm. Samo što je Zoran otpao, ona je Zanimljiv je podatak da je prvi veliki hit Nogih Fosila sanja im je bila u biti Bez strana sila. Da. I tu su radijski urednici onda odigrali bitnu ulogu da je pjesma na kraju postala da. hit. Ja to i pišem jer danas je potpuno nemoguće. Danas u ovim formatiranim radio stanicama vi dobijete gotovo taj, taj single i onda ga vrtite taj single. Mm -hmm. Nema više A i B strane. Mm -hmm. uh, Jugoton je uvijek bio velika firma, da se razumijemo, i u njoj su radili maheri koji su znali svoj posao tu. Dakle, znao je i Škarica, i Vojno Kundić, svi su znali, pa i direktori, i, i Bošnjak, i Majnarić, svi su znali prepoznat hitne. Oni su sasvim namjerno, vjerojatno nam okino inzistiranje, nitko zapravo o tome ne, ne zna sad više pričat, šta se dogodilo i stavili su na best-stranu. Ali opet govori, govori sa nekom vremenu ti glazbeni urednici su imali potrebu preslušavati tu be-stranu mm -hmm. i oni su otkrili tu sanjem, mm -hmm. sanja i me i ta be-strana je potpuno odlučila, potpuno je odlučila uh, o karijeri fosila. Jer ona je bila odrednica za sve ovo što se dogodilo. Dalje. Kasnije je onda je cijeli taj stil ako je počeo pisati takve pjesme. Takve. Tako da. da. Da, da. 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 Našao je sebe. Da, našao je sebe. Da. Ali on je našao sebe, to isto piše u knjizi Krost Volarić, to je trebalo biti moje sljedeće pitanje. Deo Volarić je našao slučajno čitajući novine da. i vidio je njene ljubavne pjesme i rekao je kao hoću ovog malo da. da vidim ko je. A, on je bio. Ta, I da. samo je on nju na kraju poznao, niko iz benda nije Deo poznao, jel? Ne. ne. To, to mi je isto fascinantno. Uh, Vesna Srećković, njegova tadašnja supruga. I back je bila, da, I back vokal, bila. da. Čuveni back da, vokal, da, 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 dakle, da, da. koja je dala taj, taj, taj zvuk. Mm -hmm. Jer tako je slago glasove da je ona bila neizostavna mm -hmm. i držaju je samo za sebe, dok nije ona kasnije se udala za Došena, pa ju ima Došen. Da, znamo, da. A, Vesna Srećković je zajedno s njim gledala i on, je, on on se jednostavno zaljubio. Šta, on je pronašao tu neku magiju mm -hmm. koja se mora dogoditi između kompozitora i nekog teksta, jel, da bi to on osjetio. I onda je i Maja Sabolić, koja je bila e, glazbena urednica, a prijateljica benda, to i kažem. Mm -hmm. Mnogi, dakle, nije tad bilo ono, sad ja sam glazbeni urednik, neću se s njim družiti. Svi smo bili prijatelji međusobno, dakle, i, i novinari, i svi, stvarno smo se svi družili. Ne znam je li to tako danas, mislim da nije, nažalost, da ja ovo što vidim. Mislim, hajde sad da kažemo, ali recimo ja sam rekao svom sinu, Branimiru, kad je bio ovaj festival, on direktor festivala, u jedan, u jedan na tjeraju Znaš šta, u naše vrijeme pa mi bi prebili sve ove, tu <laughs> da, dar, da stjera da. neko, mislite. Bili bi dok leoče. Da, da, da. Do, da, da, da. Dakle, e, oni su pronašli, a i novine su objavile pjesme i to je zgodan, zgodan podatak, poeziju. Mm -hmm. I on je sasvim slučajno našao i došli, došli su nekako do nje. Došli su do nje i on se našao s Deo Volarić, ona je njemu poklonila tu knjižicu svojih tekicu nekakvu gdje je imala te svoje stihove. To su bile neke nedovršene pjesme. On je sve to uzeo, većinu toga je iskoristio. Ali zanimljivo je to kako je Rajko imao nos baš prepoznao dobru pjesmu i kako je znao prepoznati tekstopisce. Recimo, bilo da se radi o Deje Dej Volareć ili Momčilu Popadiću ili Zrinku kasnije isto. Da. Oni su neke od najljepših pjesama su napisali tekstove za njega. Da. To isto spominjete u knjizi. Pa i mene. I, i vas. <laughs> Ali vi ste opet, kod vas je dobra stvar meni, kad, kad se sjetim vaših pjesama za fosile, uvijek su to to je bila ajmo reći, afrkanske. Šu, šu, svi čuškaju o tom, je o, moja sanja da si malo manja, moj prijatelj Anu ljubi, da. ne znam, Valentino i Renato. Ali on je to mene zamolio. Dakle, imali smo takav dogod. Da, da. Daj mi, molim te, fali mi tih pjesama. Dakle, fali mi iz afrikanskih pjesama. Da, da, da. Onaj, recimo, šta znam, onaj Lila Lo. Lila Lo, da. Lila lo je... Zapravo obladi i oblada. I kad mm -hmm. pogledaš i tekst i tako samo neka. A ovo moja sanja da si malo manja, to je očigledno na, zafrkancija na njegov račun bila, a kasnije se ispostavilo da je došla sanja u bend. Nisam no, ono. znao uopće da će sanja doći u bend. Mi smo napisali, dakle, mi smo se zafrkavali na svoj račun. Mm -hmm. I on je rekao ajmo napisati, rekao ajde. I onda cijela ta... Jer kao... Račun, ja sam računao da, jer đurđica je bila malo više od njega, mm -hmm. pa će on stati pored Đuržice mm -hmm. i gledat nju. Mm -hmm. I dakle, Đuržica je to moja sanja. A Đuržici smo smjestili sa Šušu, ja, jer Đuržica je čuš... imala... Ja, je znala, dobro, Ma mali jedan, malo, ali simpatičan. Svijet Cuskaju o tom. Da, Svijet Cuskaju o tom i to da je otpjevala, ne. Dakle, tu se zafrkavamo i tu je i zafrkancija. Ja sam šef kad je 1. april, dakle Moki. Mm -hmm. Svakom mm -hmm. smo se zafrkavali. Dakle, uh, znao je, ja sam sto puta govorio, ali svaki put, i svi smo znali šta piše. Mm -hmm. ja. I kasnije ovo Valentino Renato Čokolada i kakao, meni je to genijalan stih. Ono. <laughs> meni je to zgodno, ali, dakle ne znate kako to dođe, ali, ali recimo mi smo sjedili za klavirom i onda bubnete nešto, ne? I, mm -hmm. Rajko je onda znao reći, to, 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 to sam je bio Uhum. Uhum. Zanimljiv je podatak isto u knjizi koji spominjete da je vladao zakon šutnje, ali da Đurđica i Rajko nisu pričali zadnje dvije godine njenog da, u, u novim fosilima. Da, to nevjerojatno. Kako, no. kako su uopće djelovali onda? Ja ne znam, ja to nisam vidio. Mi smo bili u... u mi u to vrijeme smo snimali kad nisu razgovarali, dvije ploče ja mislim da smo bili kod pokojnog razbornika u, u, u ovaj AC. Sloveniji, mm -hmm. tamo po teranu udarali. To. Dakle, ja stvarno, ja mislim da, da čak neko u bendu nije znao. Dakle, oni su funkcionirali, sve je funkcioniralo, dakle, morali su i probe imati, imali su snimanja, sve, tajili su to. Zašto? Ne zna se. I dugo smo, ja sam dugo sjedio sa Sanjom, Zecom i Marinkom i nismo, kao što vidite u knjizi nema laži. Mm -hmm. jer, jer ne možete u toj knjizi lagat kad postoje su dionici vremena tako koji će reći šta da. Mihaljeviću, mislim, ja, nisim, šta lažiš. Znači, ta, to je tako bilo, oni su samo službeno pričali onda oko da. pjesama i... I ne, ne zna se pjesama. šta je bio razlog. Dobro, znamo da je onda se Đurđic odlučila posvetiti obitelji. Uh, u Ben je došla Sanja Doležal, čiji je otac Mišo opet bio i na, u, u Junferici tog prvog pa dana, da, što ste spominjali, i on je isto i napisao neke pjesme za fosile. On sjedi, dakle, zgodno je, sjedio, stajao je sa Dedićem s kojim je pjevo tada u, u Melosima. Mm -hmm. I ovaj, našli su nju, ona je znamo, pjela u, u grupi Prva ljubav i tamo spominjete isto jedan zanimljiv detalj, to sam ja uvijek mislio da je to možda ovaj, urbana legenda, je li Sanja stvarno u Beogradu skočila gula yeah. Sa, yeah. na bazenu Tašmajdan? Yeah. Je. Skinula se pre četiri tisuća ljudi. Pre četiri ljudi se skinula i skočila je u bazen. To je bio šok. Dakle, ona je imala tada, mislim, sedamnaest ili osamnaest godina. Ako je imala sedamnaest, to je već bilo. <laughs> Nema vezi, <onda. laughs> ja, šta nju briga. Dakle, uglavnom, ona je, to je, dakle, postojala je slika, se, dakle, i ona kaže je. Dakle, mm. je, skočila je. Ona je bila tako... Šta? <laughs> Možda je bila... Ne znam, ja sam nudista od kad znam za sebe, vjerojatno i ona, pa, da, pa to nije, pa nije nikakav pa sram, pa šta sad, goli se i rađaju. Mm. Do promjene je došlo na koncertu u Lisinskom koji ste vi vodili i napisali scenarij za njega, ali rekli ste da je tad Sanja imala tremu, ovaj, trebala je na pola koncerta ona zamijeniti đurđicu ali tresla se bila od treme jel? prije što će izaći. Znate šta, trema je normalna stvar. Mm -hmm. Ja kad sam došao na radio, prvo što mi je rekao jedan stariji kolega, ja sam rekao imam tremu, teško sam nešto snimao. On kaže, zapamti, samo budala nema tremu. Istina, da, trema je dobra. Da. Trema je dobra, trema je normalna stvar. treba je odgovornost prema poslu. Pa mm -hmm. Znate šta, mogla je Sanja sa prvom ljubavi, nije prva ljubav bio nekakav, veliki bend. Možda bi i bio da nije Sanja otišla, tko zna. Ali su nam imali svoj uspjehe. Da su samo na Dinamo u napravili, dobro. Mm. Ali sasvim je drugo doći u jednu ovako etabliranu grupu koja je... Nemojmo se zafrkavati. Mi se nemoj... Znate što, mi možemo, možemo mi sad pričati i o rock'n'rollu i o sve. Ali kad govorimo o muzici, Novi Fosili su najveći bend ovih prostora koji ikad postoje. To se slažem, to se definitivno. Razumijete. Da, da, dakle, da, da. i u, u svim vrstama glazbe, ja ne priznajem to, postoji dobra i loša glazba. Rekao sam vam koja je glazba dobra, koja je loša. Dakle, mm. nema, nema ni klasične glazbe. Šta je danas? Danas, je danas Hans Zimmer, je li to ozbiljna glazba ili je, šta je to, Ljubi klasična, klasična da, glazba? Da, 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 da. Jest, jest klasična glazba. Istina, da. Da. I svi ti ljudi koji pišu tu filmsku glazbu oni su u znači stvari klasičani. Da, da, da. A nešto, znate, ta ozbiljna pa zabavna, pa onda po tom zabavnom onda rock'n'roll, pa folk pop, nema, nema šanse. Dakle, ali po svemu, po tiražama, po svemu, mi ako, uh, izuzmemo Daniela, koji je, uh, koji je isto dakle, moje dijelo, sasvim slučajno, dakle Daniel, koji je prodao tih milijon i dvijesto, koji je nemoguće bilo uopće pomisliti, mm -hmm. pa čak Billboard nije vjerovao, pa su napisali 700 tisuća singlica, mm -hmm. kad je Škarica im rekao. E, kad to izuzmemo, oni su najveći prodavači. Mm -hmm. Najveći prodavači. Dakle, bent, a najmanje je napisano o njima. Dora no, Miša je još tu prodao, ajde. Ja sam u bendovima sam. A imao. u bendovima, okej. Okay. Ne, ne, ste i Daniela spomenuli pa zato Ne, ne, Daniela kao, Aha, kao taj dobro. pik, ne kao... Ali ajmo, ajmo sad kad smo mi spomenuli Daniela, ima jedno poglavlje u knjizi koje spominjete vezano da. za Euroviziju i za Julie, da podsjetimo gledatelji, vi ste autor te pjesme, ovaj, vi ste napisali tekst Julie i, i bili ste tamo u, u Minhenu. I ovaj, spominjete jedan zanimljiv detalj, da, da je naime pet dana prije uh, finala jedan eurovizijski moćnik vama vam ponudio da Daniel potpiše za njega, a da će zauzirom tom pobjediti i vi ste to ovaj, odbili. Da. Je li to točno? Što je, je bilo? E, dakle, on je došao, dakle, prošlogodišnji pobjednik, kompozitor, Dakle, odmah da, odmah da kažemo, ja, ja sam skužio odmah o kome da. se radi, jer vi ne kažete ime, no. ali znamo da napisali ste 23 puta je pobjedio, bio, bio, na, bio na Eurosongu. To je Ralf Ziegel, da. autor pjesme I'm Freedom, da. je tako? Sad ovaj, pazite, sa Nikol, da. Ali, ali gledajte, ja to pišem povezano s fosilima, zato što smo, momčilo Popadić i ja, bili autori teksta uh, u Novom Sadu, smo ostali drugo mjesto, to pišem o Mokida, mm -hmm. jer ja sam zapravo zafrknuo po sile da ne odu na Euroviziju te godine, okay. napišući... Tako je, da. da, da. Vi, ste, me, vi ste bili misl... prvi, oni su bili drugi, da. Da. Da, da, da. Me da, da, da. I, I, dakle, ja imam dan danas tu, e Dobro, sad... vama je znači, ponudio... Pomođu... Dajte ovako, ali mi mora, moramo, mi smo došli uh, sa, dakle, popljuvani jer sve jugoslavenske rovine su pisale da morala da ide Lepa Brena, Uh, sitnije, cila, sitnije. sitnije, sile Sitnije, Iako je meni Kornelije uh, Kovač uh, u podne, dakle kad je završila proba u Novom Sadu, rekao čestitam na pobjedi kao je fantastično. Dakle, među kolegama je mm -hmm. se, dakle, Kornelije je bio odličan bio odličan kompozitor i sve, a imao i nostaj, rekao, Svaka čast. Kasnije je Mišo Kovač pričao da je on namjestio biti i pobjedu, da, da je zvao žiri, da je rekao glasajte za malog Danijela, nemojte za Brenu. Ono, to je bilo isto ova priča neka, ali dobro. Pa... Kad slušate Mišu, onda, onda ovaj, je sve se vrtilo oko njega. <laughs> Znam, ajmo, ajmo mi dalje na, na ovu temu, dakle, oko Danijela. Sve, do, sve najbolje o Mišu. Dobro. Ovaj, dakle, jes, ja dolazim iz šopinga i u Hiltonu ali mi smo, mi smo kažem u toj, uh, jedva smo došli do tog Hiltona jer su nama u nekakvom hotelu bezveznom crnogorci mi smo zastupali crnu goru svi skupa jer je to daniel kao crnogorac je on, mi nismo zastupali zagreb zagreb smo zati, zastupali po sili i, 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 i miš hoć da, da. i dakle ja dolazim u sobu čeka ka imateć mesić ja, ja odem dolje u lobi lobiju sjedi čovjek, vidim Ralf Ziegel i sjedi s ovom malom koja je pobjedila, Nikol. Sjedi s njom. Guten tag, guten tag, tamo, da bi Lukač koji, ja, ja govorim inače njemački, mm -hmm. ali da bi Lukač dolazi kao prevoditelj, mm -hmm. njega je Noković poslao s nama da nam bude pri ruci. I kam da bi daj tu pre, do, prevodi, A ovo ima ugovor. U stoji prva klauzula. Ja pogledam, mislim, sanjam. Prva klauzula je, ako Đuli u subotu ne pobjedi na Eurosongu, e, isplatit će, dakle, njegova Jupiter Records, isplatit će milijun eura odštete, milijun maraka odštete e, ekipi. I tamo je bio i Novković, makar on sa pjesmom nije imao veze, ali je on imao e, jednu ozanu rekords, tako da je on bio suvlasnik e, publishinga, da sad puno ne duljim ali suvlasnik publishinga, a mi smo radili za Ariolu, Ariola je bio suradnik Jugotona. Sad, treba si prevarit, mislim, tako, tu, bilo je tu još dosta klauzula, čak da, ne znam, da će nam djeca ići u školu, da smo dužni jedan hit godišnje dati mislim, jedan hit godišnje, pa sam stare pjesme da smo dali Njemcima, da, uspjeli bi i tako da. dalje. Uglavnom, ja, ja to pišem zbog toga što se toliko stvari događa, tad je mogao Ralf Zigal ali ja sam vidio odmah što će se dogoditi. Kad nisam to potpisao, on je rekao, ono tamo čekaju Švicarci, jedim s njima u osam potpisati. I on je išao s njima potpisati. I, I Švicarci su pobjedili. pobjedili. Kad su bila ove probe, poredljak i utorak, onda sam ja sjedio na probama uz Ralfa Ziegela. Dakle, jer se je pretpostavilo da ćemo zajedno izaći primiti u mm. subotu. U u ovaj, kak... dakle, u sredu već, kako nisam potpisao, već sam bio dalje, u četvrtak još dalje, u petak najdalje, u subotu sam bio na sredini reda. Dakle, sve se može... I vi onda kažete da zbog toga nisu ni fosili pobjedili četiri godine kasnije jer su bili... Ne, tredi ne, tredi ne, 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 ne pobjedili. Drugo nešto, oni su trebali uh, za njega raditi, dakle, on Aha. je, je trebao njih lansirati u Njemačkoj. Okay, okay. Ne, uh, nije povezano s tim. Nego, ali ne možete, ne možete. Dobro, ako kažete da je, da je sve namješteno, rekli ste da je i ovogodišnji euro sam da namješan, je tako? To, to isto ste spomenuli. Ja, ja, ja sam rekao da sam ja spavao, uh, ne, ne kažem da, da, ja, ja, spavali, da, sam da bi ja... Da ste mirno spavali, da ste znali da babyla bila zanja neće pobjediti. Ja, dakle, gledajte, dakle moramo no se ne, masno drugih stvari poklopiti. <laughs> Dobro, kako onda Rajko pobjedio sa Rivom nekoliko godina kasnije? Nemam pojma. <laughs> stvarno ne znam. Dakle, moguće je da se dogodi. Mm. Neko... Pa sve je stvar dogovora tamo. Ja stvarno nemam toliko, toliko ovaj, uvida u to. Ja samo u knjizi kažem da je moguće, ako je tad bilo, tad bilo moguće tako namještati da je netko mogao namještati, da je danas to još jednostavnije, pa danas je ipak sve sofisticiranije. Da, ajmo još nekoliko samo stvari, nemamo ne, još puno vremena. E, naravno, jedno od poglavlja je i ljubavna veza e, Raj, e, Rajka i Sanje, oni su zajedno živjeli i to u Moše Pijade 46, a <laughs> ne, ne 35, kao što je Zrinko Zriko napisao žinu. u pjesmi Ako se rastane. <laughs> ja, ja, ali to je moralo ipak radi, radi stiha, stiha, ali, da, ali da, ne znam, da, a možda... Ne znam, ja, ja sam Zrinka zvao pa pitao kao, o, ne znam ti, ja to, to, ja to svi znaju sve, jer kad mi još nekakav, još neku dogodovštinu, a sve je rečeno, ok, mm -hmm. dobro, tako da ne znam zašto je, ja pretpostavljam zbog stiha, a može biti da se ne bi ljudi skupljali. Da ne bi ljudi išli u Moše pa da. 6, 30, 30, da. Pa ne, ali, ali ja znam gdje je Vlado Kalember u to vrijeme stanovao, mm -hmm. pa to su bile ljubavne poruke pa to mm -hmm. morali su svaki dan fars znam pričao mi je, pričao mi je ovaj <laughs> te detalje, baš nedavno vladao kad smo radili intervju, kad, ovaj, koliko, je, koliko je bilo tih, pogotovo fake news oko njega. Ono. Da, on je bio baš obožavan. Da, da, da. A, ajmo samo još za kraj nekoliko zanimljivih detalja isto u knjizi. Vi tu bez ikakve zadrške pričate i o tome koliko ste vi znali i popit, koliko su vam, da su vam zabranili ovaj, ulaz u hotel, hotel Marijan, ali onda ste u Splitu spavali u jednom drugom bungalovu, tamo isto jedna zanimljiva priča, ali dajte mi recite o ovim društvenim igrama koje ste radili u hotelima. A mislite e, Da, ove odvijanje leptira. Pa, da. I, ali stolovi su bili drugčiji, stolovi su bili bolji, jer, jer to, to smo zvali miniranje stolova. Mm -hmm. Dakle, a, nekad su stolovi imali ove leptire tu sa strane, mm -hmm. u kutu i onda, što nije to problem, ispod stoljaka. Leptir, pa izvadiš taj šaraf, ne, štol. stol, kad dođe konobar, onda ga malo on gurne, onda je njemu neugodno. I propadne sve. Propadne da li, da? sve, da. da. Ali onda smo znali, onako, kad malo nam se to svidjelo, onda smo znali cijelu salu, recimo, i pet, šest stolova. I onda bi serijski popadali stolovi, Serijski su popadali. <laughs> Odlično. Dakle, nije vam, nije vam bilo dosadno s fosilima onda tih godina? Ne, s nikada nije bilo dosadno. Ja sam tamo rekao, stavio sam šta je na tom brodu. Znači, bio sam na olimpijskim igrama s Danilom u, u, u Sarajevu. Mm -hmm. Bili smo gosti. Mm -hmm. I onda sam čuo, dakle od njih sam čuo, da ono što se događa u olimpijskom selu, jer smo mi bili u olimpijskom selu, da to ostane da to ostaje u olimpijskom selu. Tako sam ja stavio i ovo što se događalo na brodu Kalipsu, neka to ostane da, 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 da. Jedino mogu reći, recimo, ali ovako ja sam, <laughs> ja sam sjedio i jedan čovjek je pjevao, ne naočale. Ko vi, pjevao je pjevao, pita Danija, a ko je ovaj? Ja kažem, John Denver, mi je, ovako, na uho mi je pjevao John Denver. John Denver, da, nevjerojatno, da. Da. A on nije znao za njega onda. To je njega prepoznao. Ne? Nije, ga prepoznao da. <laughs> nije pretpostavljao. Tako... Jel Kur... Ali imao šešir John onaj. Ne, ne, ne. Je... Bio, je... bio je bez šešira, bez šešira jer, jer je to običaj, ja to nisam znao, tad sam vidio da ti dakle, bez pompe ti muzičari koji su velike svjetske zvijezde, oni dođu u olimpijsko selo i pjevaju. Pjevaju ljudima. Da, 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 da. ali svi moraju dati ovaj prisegu da će... Ostat sve. Sve u selu, da. Vi ste nam sad neke stvari rekli. Da ovaj, Previše ti detalja, ja bih sad s vama do sutra pričao, ali svakako uskoro knjiga izlazi iz tiska, znali se datum kad je vani. Pa ja, koliko sam čuo, a ja vjerujem evo, vašem glavnom uredniku, Draženu Klariću, koji, s kojim sam dogovarao, sa Draženom je dogovor, on mi je rekao da ćemo biti na trgu 2.11., dakle drugog studenog, u prijepodnevnim satima u onom preko puta Dubrovnika onaj, mm -hmm. na početku ili eto, pravo mjesto. Taman do... tjedan dana prije koncerta, jel dolazite da. onda vi u arenu na koncert? Pa mislim da ću doći na taj koncert. Pa to svakako moramo. A, je li neka onda nova e, knjiga u planu nakon ove, možda sad kad je, kad je dobro krenulo, vi imate već prije i knjigu poezije i i aforizme, jel' tako? Malo ću se od knjiga odmoriti. Moram priznati da ću se malo od knjiga odmoriti, ali kako sam imao i premijeru jednu dijela kazališnog, Baska u Opatiji, opati, bit će ona vjerojatno i drugdje, ne samo u Opatiji, u Zagrebu. Odlično je postavio, a postavila je to čerka i zet mog prijatelja Gorana Grgića. Sad se bacam na pisanje monodrame za Gorana Grgića je oko dosta veliki izazov. Mogu misliti. A ima i novih pjesama, vjerojatno, u Pripremu. Pjesama uvijek ima. Svaka čast. Mario, hvala vam puno na, na ovom gostovanju. Bilo je zaista zanimljivo čuti detalje iz prve ruke. I naravno, čim knjiga izađe, toplo preporučamo svim gledateljima i čitateljima većine lista da nabave. Hvala lijepa, vidimo se onda. Hvala lijepa. Hvala i vama, poštovani gledatelji. Pratili ste još jednu emisiju na Večerni TV.